Mi smo Pampa-tea obrt koji se već 20 godina bavi proizvodnjom biljnih čajeva. Počeli smo 1999. godine i bavimo se isključivo proizvodnjom ljekovitog bilja, preranom ljekovitog bilja iz kojeg radimo te domaće čajeve. Ideja je nastala u Argentini. Kada smo posjetili naše rođake 96. godine, znači u gradiću San Spenja, gdje smo posjetili sve naše rođake i oni su nas odveli na imanje gdje se jedan naš daleki rođak odselio, a selo se zvalo Pampa del Infierno. Otud i ime firme Pampa Ti. Naravno, u Argentini smo vidjeli kako se rade, kako rade njihov poznati mate čaj. I tada nam se rodila ideja da bi mogli se mi s tim baviti u Hrvatskoj. Znači, 18 godina imamo, 21 godina imamo zapravo proizvodnju čajeva, 18 vrsta mješavine domaćih čajeva koje plasiramo u ljekarne, specijalizirane trgovine zdrave hrane i domaće trgovačke neke lance. Te smo krenuli prošle godine za izvoz u Kinu. Znači, trenutačno izvozimo ne samo na područje Kine, nego na područje cijele Azije. Našli smo se tamo distributera, to zapravo ne pronašao nas, uvjerio se u našu kvalitetu, isprobao, testirao tržište je to prihvatilo i sad evo već radimo sa njima puni godinu dana. Puno nagrada, znači u standardne nagrade od naših obrtničkih komora plaketa grada Koprivnice dobili smo prošle godine nagradu za Great Taste Award, što se smatra Oskarom među hranom čajeva. Naša kamilica je proglašena kao najboljom kamilicom u ovom dijelu Europe, na što smo vrlo ponosni. Također, podarski čaj je 2010. već dobio nagradu kao najkvalitetniji čaj jugoistočne Europe. Onda imamo oznaku Hrvatska kvaliteta na svim našim proizvodima. Takvih čajeva. Ja mislim da je nekako 30-ak strojeva u svijetu, jedan je kod nas. Šta znači? Pampa iz Hrvatske, ima to najkvalitetnije bilje. Mi smo ostali paf, kak jedan čovjek koji je prošao cijeli svijet, zna sve proizvođače u svijetu, zna za jednu malu pampu iz Hrvatske.